Kineski konzorci koji je potkraj srpnja uveden u posao gradnje Pelješkog mosta završio je dodatne istražne radove na lokacijama temeljenja mosta. Na gradilištu je trenutno angažirano oko 70 radnika, a njihov broj će se uskoro povećati obzirom na skori početak glavnih radova. U špici radova planiraju na gradilištu imati više od 400 ljudi, a zajedno s proizvodnim pogonima u kojima će se proizvoditi čelična rasponska konstrukcija mosta, broj radnika bit će veći od 650. Većina njih dolazi iz Kine. Dumame nastavljaju s hvale vrijednom humanitarnom akcijom Tko rano rani ima šansu. Ove subote 22. prosinca od 10 do podne svi koji dođu u Sunset Beach u Vali Lapad moći će se zasladiti božićnim poslasticama napravljenim posebno za ovu prigodu, a sav prihod donirat će se za kupovinu neurofeedback aparata i opremanje senzorne sobe u općoj bolnici Dubrovnik. Sutra na programu Dubrovačke televizije s početkom u 20 sati donosimo emisiju Tjednik s pregledom najvažnijih događanja u tjednu za nama. Sve ove, ali i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.